prošloga su tjedna požeški gimnazijalci pred kamerama Slavonsko-Brodske televizije održali debatu na tezu ostati ili otići. Koji su stavovi debatanata te kako je prošlo snimanje i priprema, pogledajte u prilogu. Kako ćemo to sad? Treba tezu da argumenta koje smo već radili za ovu debatu. I drugo, ako bude država koja bude super, odnosno... Moje osobno mišljenje je da to sve ovisi o izborima i ambicijama od pojedinca i o nekakvim mogućnostima koje on ima ovdje ili vani, tako da to je zapravo najviše nekakva osobna odluka. Ja sam Navid, govornik za afirmacijsku stranu na sutrašnju raspravu koja glasi ostati ili otići, to jest zaposliti li se u Europi ili ostati raditi u Hrvatskoj. Mi ćemo sad ukratko reći kako se pripremamo za ovu debatu. Dakle, prvo prije nego što krenemo raditi što konkretno, obavljamo jedan dio koji se zove brainstorming, to jest oluja ideja. I onda raspravljamo općenito o temi i nabacujemo nekakve naše stavove ili stvari koje smo već prije čuli. Sve što nam padne na pamet. Da. Ja sam na strani negacije ovaj put. Znači, zalažemo se za to da bi trebalo otići iz Hrvatske radi ako imamo mogućnost zapošljavanja negdje vani. Ja ću govorim ovdje nakon završetka na školu. Dobro. Odnosi se samo na zapošljavanje. Samo da završavamo zapošljavanje. Ok. Što znači da bi trebali gledati na to da povučamo neke fondove iz Europske unije da bi se zaposlili u Hrvatskoj. Znači, stav negacije u ovoj debati je da trebamo otići ako nam se pruža mogućnost boljeg života. To je zato što danas u našoj državi stanje nije povoljno i mogli bi svoje mogućnosti koje imamo iskoristiti bolje negdje vani. Znači, u pripremama smo istraživali mogućnosti zapošljavanja u drugim zemljama članicama, te smo razmišljali o razlozima zašto bi netko htio otići raditi u Europsku uniju, u neku od zemalja članica, odnosno zašto ne bi htio, zašto bi se primarno htio zaposliti ili razvijati nekakav posao u svojoj državi. Zašto? Što će mi odnosno dana kada smo ušli u Europsku uniju, kroz društvo i medije protezale su se priče, ponajviše.